Govorit ćemo danas o školi, znači primijenjene umjetnosti i dizajna, naravno ovdje u Zadru, a glavna tema nam je radionica za osmaše koja počinje sutra u subotu. Sa nama Marijana Baknaz, ravnateljica škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Dobro jutro, dobro došlo. Dobro jutro i vama i svim gledateljima Diadora televizije. Kako je krenulo sa ovom idejom radionice? Upisi su blizu, je li ovo je malo priprema, znači za upisi, ja bih rekao. Tako je, evo pred vratima su upisi u srednje škole. Radionica za osmaše je jedan projekt koji smo mi osmislili već, rekla bih, prije 7-8 godina, koja je malo utišala se u vrijeme korone, kad nismo smjeli održavati na neki način, i evo sad smo opet to sve skupa obnovili. To je zapravo projekt promidžbe škole prema osmašima. Sastoji se i od dana otvorenih vrata i od radionice za osmaše. Tako da smo 25. svibnja održali dan otvorenih vrata za sve zainteresirane učenike, njihove roditelje i sve posjetitelje. Odaziv je bio dobar. Sve naše učionice, radionice, crtaone su bile otvorene. Svi naši nastavnici struke bili su dostupni za sva pitanja učenika, roditelja i svih ostalih koji su bili. Dalje, dakle, slijedi radionica, takozvana, jer mi smo je nazvali radionica za osmaše, koja se održava sutra u školi u 9 sati. Glavni smisao radionice za osmaše je zapravo priprema za provjeru likovne sposobnosti. Koja je bitna za upis u školu zapravo, jer to je mali šali, da kažem, mali prijemni ispit. Tako je, provjera likovnih sposobnosti je obvezna, uvjet zapravo za upis u sve programe likovne umjetnosti i dizajna. Da sam malo našao, ja sigurno ne bi prošao, ja nisam u stanju ravnu crtu povući. A možda i bi, trebali bi doći, okušati se. I baš iz tog razloga da učenicima ne bi to bio prevelik stres, preveliko iznenađenje. I tako mi smo organizirali tu radionicu da ih malo ohrabrimo, da im pokažemo kako će to otprilike izgledati i da im ta provjera zapravo ne bude prvi susret sa školom. Pa evo, ovom prilikom pozivam sve zainteresirane učenike da dođu sutra na radionicu. Dakle, ne obvezuje ih ništa, oni jednostavno mogu doći, vidjeti, okušati se u tom načinu rada, likovnog izražavanja, a ne moraju zapravo upisati školu, jer otvoreni smo. No, neka malo dođu, neka vide. Vratimo se na ove dane otvorenih vrata, znači oni se održavaju svake godine. Bilo je podosta posjetitelja, imali smo mi u vijestima Diadore televizije, naravno, priču o tome. Tako da, znači, dani otvorenih vrata su upoznavanje zapravo s programima škole za zainteresirane, naravno, prvenstveno učenike, no i roditelje koji dolaze s njima, koji mogu postaviti upite, vidjeti. Kao što ste rekli, u svakoj učionici je bila drugo predstavljanje drugog programa zapravo. Je, u svakoj učionici je bio predstavljen ili određeni program ili nastavni predmet iz određenog smjera. Bili su i naši učenici, naši učenici koji su sudjelovali u određenim radionicama, kvizovima i tako. Svaka učionica je bila posebna na neki način i dostupna svim zainteresiranima, tako da zaista možemo reći da je uspješno odrađena. Eto. Lijepo čuti. Što bi u ovoj školskoj godini istaknuli? S čime se škola ponosi? Pa evo, ja sam napravila sebi male zabilješke, zaista je puno toga što bi mogli izdvojiti. Malo ću se fokusirati na ovo zadnje vrijeme. Zadnjih 2 mjeseca kad smo zapravo završavali projekte koji su u školskom kurikulumu ove godine u rujnu bili planirani. Pa evo, svakako bi istakla završeni mural i mozaik na dječjem vrtiću Štarnica, o kojem smo evo izvijestili preko naše Facebook stranice i zaista se ponosimo s tim. To su radili naši učenici 3. D razreda sa profesoricama Bojanom Vukojević, Leom Ljubom Kocijan i Jelenom Stošić. Isto tako završen je i mural na dječjem vrtiću Sunce u Arbanasima. Prije ovoga, to su radili učenici 3. A razreda s nastavnicima Josipom Švaljekom, Mirkom Marušićem i Martinom Benetom.
to bi nekako istakla kao naše sudjelovanje uređenju vanjskoga prostora. Isto tako, uljepšali smo čekaonicu autobusnog kolodvora Zadar. Likovima koji su izašli iz naših crtaona i učionica. Zatim, tu je cijeli niz izložbi koje smo evo u zadnje vrijeme otvorili i postavili, pa bih spomenula evo 23. svibnja otvorena izložba za Listavac u suradnji s etnološkim odjelom Narodnog muzeja, gdje su učenici uz muzejske predmete koji su bili izloženi predstavili razne svoje modne ilustracije, odjeću i nakit inspiriran za Listavce. Spomena je vrijedna i izložba koja je otvorena povodom Međunarodnog dana muzeja, to je bilo 17. svibnja, u stalnoj izložbi crkvene umjetnosti. Otvorena je izložba naših učenika i kroz radove koji su izloženi su istraživali kulturnu baštinu, a crkvena umjetnost im je poslužila kao inspiracija za primijenjenu nosivu umjetnost. Tako svakako važno istaknuti. Zatim, 28. travnja u Kapetanovoj kuli je bila otvorena izložba grafička 18+, gdje su uključeni bili svi nastavnici škola likovnih umjetnosti i dizajna u Republici Hrvatskoj. Čak su i Slovenije. Tako je, čak smo imali i jednu školu iz Slovenije, pa mislim da je svakako vrijedno spomenuti i tu izložbu. Izložba Visit Me Again u Gradskoj knjižnici 20. svibnja je otvorena izložba crteža i grafika kojima su inspiracija bile stare fotografije koje smo tražili i našli u Državnom arhivu u Zadru. Eto, tu je cijeli niz natječaja na kojima smo ostvarili lijepe uspjehe. Istaknula bih evo fotografski dizajn, prvu i treću nagradu, foto natječaj organizaciji Hrvatske vatrogasne zajednice. Evo, to je nekako najsvježije, pa smo još pod dojmom. Prva nagrada na foto natječaju Zlatni objektiv, koji organizira fotoklub u Zagrebu svake godine. I treća nagrada na državnom natjecanju, natjecanju izložbi iz područja vizualnih umjetnosti. I evo, zaboravila sam još reći i prvu nagradu na natjecanju Upoznaj Hrvatsku s fotografijom Mimohod. Eto, nekako izvukla sam ono što mi se čini da je najbitnije, tako je, a još i cijeli niz manjih, kraćih, obimom sažetih projekata u kojima smo sudjelovali. Inače, ovo vrijeme svibnja je vrijeme kad se završavaju svi ti započeti projekti još na početku školske godine, tako da je uvijek to bogato događanjima. Da, to je lijepo čuti. Naravno, evo, kao što smo i rekli, bliže se upisi. Koja sve zanimanja, a ima ih podosta, se mogu upisati u, znači, školi primijenjene umjetnosti i dizajna za? Pa, zanimanja, mi obrazujemo učenike u području likovne umjetnosti i dizajna. Dakle, svi učenici koji upišu prvi razred polaze takozvani opći program iz likovne umjetnosti i dizajna i tek po završetku prvog razreda oni se opredjeljuju za određeni smjer, pa tako da, mogu se specijalizirati, ja bih tako rekao, je, tako, oni tijekom prve godine vide što ih zanima, gdje bi mogli, u kom pravcu, pa se zna dogoditi da oni dođu, upišu školu s jednom idejom, a poslije sasvim nešto drugo. Radimo po takozvana dva programa, to je A program, takozvani zagrebački program, gdje imamo aranžersko-scenografske dizajnere, fotografske dizajnere i dizajnere tekstila. I po B programu, kojeg eto tako nekako kolokvijalno zovemo splitski program, jer je nastao u školi likovne umjetnosti u Splitu, to su grafički dizajner, slikarski dizajner i dizajner odjeće. Isto tako, isto je bitno napomenuti, jel, kako je škola primijenjene umjetnosti zapravo pravna slijednica i ona je nastala iz tekstilne škole, tako da smo mi uvijek ostavili otvorena na neki način vrata i po zanimanjima iz područja tekstila i odjeće, tako da ćemo ove godine ponuditi zanimanje krojač iz tog područja, jer imamo materijalne i kadrovske uvjete za to.
Eto, to je otprilike. To su programi, znači. Programi koji se nude. Naravno, u vašoj školi postoje određene prednosti. Zašto? Zašto to sve upisati? Što su prednosti škole? Pa ja bih istaknula kao prednosti škole svakako rad u malim grupama. Naš jedan razredni odjel se dijeli u tri grupe. Učenici zajedno su na općim predmetima, a na predmetima struke su u malim grupama, koje su otprilike od 7 do 10 učenika. Znači, to je olakšan rad i znači možemo tako reći i učitelji, profesori bolje mogu i osposobiti. Naravno, djecu, i može se kvalitetnije poučavanje i kvalitetniji odnos između nastavnika i učenika, to bi svakako istakla. Učenici koji vole to, koji su zainteresirani, njima zaista bude lijepo, bude im to vrijeme školovanja zanimljivo. Puno smo vani, dakle, da. Izlazimo iz učionica, radionica, nastojimo jako da to znanje se primijeni. Tako da i učenici i javnost može vidjeti što se to sve može napraviti. Jel? Dakle, da tamo možda nekakva percepcija da se samo slika ili rade umjetnine, ne stoji, radi se dosta na primijenjenoj umjetnosti, dakle na uporabnim predmetima, na ukrašavanju, oslikavanju i zato vrlo često smo vani da se to može i vidjeti. Da sami učenici mogu vidjeti što sutra mogu raditi i tako. Eto. Što se tiče samih nastavnika, profesora, to su uglavnom ljudi sa akademskim titulama, mm-hmm. znači koji sami izlažu često, koji su zaljubljenici u svoj posao. Tako je, pa ova izložba koju sam spomenula, grafička igra 18+, je primjer kako su nastavnici u stvari pokazali učenicima što oni radi. To je učenicima bilo jako zanimljivo. Da. To sigurno. Spomenimo nas i vratimo se na ovu radionicu za osmaše. Uh-huh. Zapravo čini mi se na plakatu da stoji, ne morate ponijeti svoj slikarski pribor, znači dočekat će vas on u školu. Da, na radionici za osmaše će ih dočekati sve, od pribora, papira, boja, štafelaja, ne moraju donijeti ništa, to je inače naš nastavni materijal kojega imamo, tako da će se moći poslužiti. Da. Znači, pozovimo osmaše, neka dođu, čak i ako ne misle upisati školu, neka naravno, dođu s prijateljima, neka se zabave, neka vide malo, jeli, uz stručno vodstvo također, nešto će naučiti. Tako je, svakako, evo, pozivamo sve zainteresirane sutra u školu primijenjene umjetnosti i dizajna. Od koliko sati samo? Od 9. Od 9 sati. Tako je. Eto. Hvala vam lijepo. Hvala vama na pozivu. I nastavite se ovako dobro.